Točno je ostalo tjedan dana do Međunarodnog dana obilježavanja Dana žena, a rekao bih da će ga Splićanke na poseban način ovaj tjedan obilježiti. Tko bi nam to mogao kazati nego predsjednica udruge Naš kvart, dakle udruge koja će na jedan način sjeti se kroz kulturu, umjetnost i glazbu svih žena Splita, Dalmacija i cijele Hrvatske. Gospođa Milena, kako ste i na koji način organizirali proslavu? Krenuli smo sa tjednom, do sada smo imali obilježavanje, znači protekle 4 godine smo obilježavali Dan žena, 8. ožujka, a ove godine smo taj naš cvit, splitski cvit, odlučili malo rascvjetati i odlučili smo se na tjedan obilježavanja. Želimo jednostavno otvoriti prostor svim našim krasnim splitskim umjetnicama, fotografkinjama, novinarkama, svim ženama ovog grada da budu prezentirane, da progovore o svom položaju u društvu, o svom poslu koje rade, o svojoj umjetnosti. Želimo da to bude tradicija, znači da svake godine imamo dan kad ćemo imati izložbe umjetnica, dan kad ćemo imati izložbe fotografkinja i nekakve zanimljive tribine. Zašto baš udruga Naš kvart, možda rečenicu dvije kazati o njoj, obzirom da vas možda mnogi i ne poznaju? Zato što smo krenuli iz jednog kvarta, a to je bio Pazdigrad, kvart, novi kvart u gradu Splitu koji zbilja nema sadržaja. 3 godine smo u tom kvartu organizirali u hotelu Dujlovo raznorazne tribine pod nazivom Druženje uz kolačiće. Željeli smo jednostavno društvena i kulturna događanja dovesti u naš kvart i mislim da zapravo taj jedan kulturni i društveni život se treba preseliti iz centra grada prema tim rubnim dijelovima gdje zapravo u tim kvartovima živi jednak broj stanovnika koliko u nekim manjim gradovima. Ti manji gradovi znamo imaju domove kulture, imaju nekakve male teatrine, a naši kvartovi nemaju ništa. Ja, dobro, što očekujete od ovog tjednog druženja sa ženama? Ne samo sa ženama, nego i muškarcima. Hoćete li imati dobru posjetu i ko će vam za sve uključiti? Svakako očekujemo dobru posjetu, uključit će nam se umjetnice, uključit će nam se fotografkinje, uključit će nam se svi naši sugrađani i podržat će ovu akciju jer odaziv je velik, zanimanje javnosti je veliko i ja se nadam da će biti dobro posjećeno isto tako. Za kraj, kakve ćete poruke uputiti svim ženama koje će nas gledati? Žene neka budu žene. Ali žene ne mogu biti žene, za svake žene stoji jedan dobar, krasan podrška, jedna krasnog muškarca. Znači nema samo žena i nema samo muškaraca, postoji jedna sinergija, jedno zajedništvo. Hvala vam lijepo na razgovor i želimo uspješan rad u ovom tjednu u obilježavanju žena. Hvala vam.